Lijep pozdrav, dragi učenici, i dobrodošli u video lekcije iz hrvatskog jezika. U okviru teme Uzopolisu danas ćemo se baviti razvojem hrvatskog standardnog jezika od 16. stoljeća do danas. Danas ćete opisati povijesni razvoj hrvatskog pisma i pravopisa, opisati osnovna obilježja povijesti razvoja hrvatskog jezika i tumačiti položaj hrvatskog standardnog jezika u europskom kontekstu u prošlosti i sadašnjosti. Za praćenje ove video lekcije pripremite bilježnicu, olovku te računalo ili tablet s internetskom vezom. Video zapis možete zaustaviti u bilo kojem trenutku da biste riješili zadatak, promislili o zadanome, ponovno preslušali sadržaje ili ih zapisali, a zatim ga možete ponovno pokrenuti. Prisjetite se, koja su književna razdoblja obilježila vrijeme od 16. do 18. stoljeća u hrvatskoj književnosti? Postoji li u to vrijeme zajednički jezik svih hrvatskih krajeva? Obrazložite svoje odgovore. 16. stoljeće obilježila renesansna književnost, koja se zbog turskih pustošenja i provala razvila uglavnom na obali. U 17. stoljeću književnost je barokna i ona se razvija i na sjeveru. Podijeljena je na takozvane književne krugove. To su dalmatinski, slavonski, kajkavski i ozaljski književni krug, u kojima se pisalo različitim narječima. 18. stoljeće obilježeno pluralizmom književno-stilskih pravaca, barokom, prosvjetiteljstvom i romantizmom. Standardni, to jest jedinstveni jezik svih hrvatskih krajeva u to vrijeme ne postoji. Kako su razjedinjeni hrvatski krajevi, tako je razjedinjen i hrvatski jezik. Prisjetite se i proučite kartu koja se nalazi s desne strane. Zbog turskih osvajanja i pustošenja hrvatskih krajeva dolazi do migracije stanovništva, a time i do promjena u rasprostranjenosti narječja. Smanjuje se prostor kajkavskoga i čakavskoga, a širi se prostor štokavskoga narječja. Sva su narječja ravnopravna u smislu nepostojanja standardiziranog jezika, a na svakome od njih nastaju reprezentativna književna djela. Razmislite i zapišite. Kada nastaju ideje o standardizaciji hrvatskoga jezika? Koja su obilježja standardnog jezika? I koje normativne priručnike treba imati neki standardizirani jezik? Usporedite sa svojim zapažanjima. Paralelno s idejom o teritorijalnom ujedinjenju hrvatskih krajeva nastaju i ideje o standardizaciji jezika. Štokavsko se narječje sve više širi, jenjavaju turski napadi i vrijeme je za početak standardizacije jezika. Standardni je jezik poseban vid jezika koji je normiran, autonoman, multi ili polifunkcionalan, stabilan u prostoru i elastično stabilan u vremenu. Normativni priručnici koji čine temelj nekoga jezika jesu riječnik, gramatika i pravopis. Prisjetite se i zapišite. Navedite nazive i autore prvoga hrvatskoga tiskanoga riječnika, prve hrvatske gramatike i slovopisa koji je poslužio kao temelj standardnome jeziku. Prvi hrvatski tiskani riječnik tiskan je 1595. godine. To je riječnik Fausta Vrančića, riječnik pet najuglednijih europskih jezika, latinskoga, talijanskoga, njemačkoga, dalmatinskoga i mađarskoga. Prva je hrvatska gramatika. Gramatika Bartola Kašića iz 1604. godine, osnove ilirskoga jezika u dvije knjige. Za reformu slovopisa zaslužan je Ljudevit Gaj. 1830. godine objavio je knjižicu Kratka osnova horvatsko-slavenskog pravopisanja. Kako smo već spomenuli, prvi hrvatski tiskani riječnik napisao je Faust Vrančić 1595. godine. To je riječnik pet najuglednijih europskih jezika, latinskoga, talijanskoga, njemačkoga, dalmatinskoga i mađarskoga. Sljedeće informacije o riječniku zabilježite. On sadrži oko 4000 hrvatskih riječi iz čakavskoga narječja, ali pojavljuju se i neki kajkavizmi i štokavizmi.
Polaznični je jezik riječnika latinski, u njemu su latinske natuknice poredane abecednim redom. Proučite i zabilježite. Autor je prve hrvatske gramatike Bartol Kašić 1604. godine objavio je osnove ilirskog jezika u dvije knjige. Stoga se smatra ocem hrvatske gramatike. Ova je gramatika pisana latinskim jezikom, a u podlozi je jezik štokavsko-čakavske književnosti autorova vremena. Ovo je djelo odredilo smjer standardizacije hrvatskog jezika. Prisjetite se i zabilježite. Za reformu slovopisa zaslužan je Ljudevit Gaj. 1830. godine objavio je kratku osnovu horvatsko-slavenskoga pravopisanja. Ljudevit Gaj bio je vođa i ideolog ilirskog pokreta. Iznio je prijedlog reforme slovopisa koja se odnosi na kajkavski književni jezik. Predlaže rješenje za pisanje palatala za koje do tada nije postojao poseban znak. Od Pavla Ritera Vitezovića preuzeo je načelo jedan glas, odnosno fonem, za jedno slovo, odnosno grafe. Istražite, a potom zabilježite. Što se događa u razvoju hrvatskoga jezika u razdoblju između objave prvoga riječnika i prve gramatike pa do vremena Ljudevita Gaja? Usporedite sa svojim zapažanjima i otkrićima. U razdoblju hrvatskoga baroka značajno je djelovanje Ozaljskoga kruga. U Ozaljskom krugu zapravo su začetnici ideje bili Zrinski i Frankopani, koji su poticali bogatu kulturnu djelatnost. Najvažniji su predstavnici ovoga kruga Petar Zrinski, Ana Katarina Zrinski, Fran Krsto Frankopan i Ivan Belostenec. Ozaljski književni krug razvio se na području dodira triju hrvatskih narječja. Zato jezik ovoga kruga nazivamo hibridni književni jezik. Glavna je namjera Ozaljskog kruga duhovno ujedinjenje južnih i sjevernih Hrvata zajedničkim jezikom utemeljenim na svim trima narječjima. Najvažniji je leksikograf Ozaljskog kruga Ivan Belostenec. On je sastavio riječnik koji nazivamo gazofilaci ili latinsko-ilirska riznica riječi. Taj se riječnik smatra najvažnijim dijelom starije hrvatske leksikografije. A za osnovicu jezika uzet je upravo ovaj hibridni jezik Ozaljskog književnog kruga. Nažalost, jezična je djelatnost ovoga kruga prekinuta pogubljenjem Petra Zrinskoga i Frana Krste Frankopana u Bečkome Novome mestu. Značajno je i djelovanje kajkavskog kruga, u kojem je najznačajniju ulogu imao Juraj Havdelić, kajkavski barokni pisac, koji je u 17. stoljeću sastavio hrvatsko-latinski riječnik, popularno nazvan dikcionar, a punim imenom dikcionar ili reči slovenske. To je prvo djelo kajkavske leksikografije. Poslušajte, prisjetite se i zabilježite. U 19. stoljeću dolazi do začetaka razvoja hrvatskog standardnog jezika. To je vrijeme hrvatskog narodnog preporoda od 1813. do 1860. godine. U to se vrijeme budi nacionalna svijest i pojačana je briga za narodni jezik. Unutar hrvatskog narodnog preporoda pojavljuje se ilirski pokret između 1830. i 1845. godine. Djelovanjem iliraca osnovom zajedničkog jezika postaju novoštokavski govori. Tako da su neka od najvažnijih renesansnih, baroknih i prosvjetiteljskih djela pisana štokavskim narječjem i to im je zapravo poslužilo kao uporište njihove ideje. 1841. godine Gajeva je latinica odobrena za školsku uporabu u Hrvatskoj i Slavoniji. Svima vam je poznato da je 1843. godine Ivan Kukuljević Sakcinski održao prvi politički govor na hrvatskom jeziku u Saboru. Sabor je donio zaključak o osnivanju katedre za hrvatski jezik i književnost na Zagrebačkoj akademiji. 4 godine kasnije, 1847. godine, hrvatski je jezik uveden kao službeni jezik u javni život. A 1862. godine Ivan Mažuranić, prvi hrvatski vanpučanin i književnik, propisao je Gajev slovopis za uporabu u nastavi.
Razmislite i slijedite smjernice. Istražite i objasnite pojam filologija. Pronađite i zabilježite nazive hrvatskih filoloških škola u drugoj polovici 19. stoljeća. Istražite njihovu ulogu i djelovanje. Zatim usporedite svoje rezultate. Filologija jest jezikoslovlje. Gajeva koncepcija zajedničkog standardnog jezika koji se temelji na štokavštini naišla je na neodobravanje u nekim kajkavskim i čakavskim sredinama, pa nastaju različite filološke škole koje nude svoja rješenja. To su Zagrebačka filološka škola, Zadarska filološka škola, Riječka filološka škola i Škola hrvatskih Vukovaca. Zagrebačka filološka škola nastavlja Gajevu koncepciju razvoja jezika. Zadarska filološka škola ne prihvaća u potpunosti Gajeva rješenja, a njezin se glavni predstavnik Ante Kuzmanić zauzima zato da osnovica standardnog jezika postane štokavska ikavica, jer se njome govori u Dalmaciji, Slavoniji i Bosni. Riječka filološka škola odbacuje Gajevu koncepciju, a njezin glavni predstavnik Franko Relac smatra da se u zajedničkom jeziku trebaju upotrebljavati opće slavenski oblici. Škola hrvatskih Vukovaca slijedi ideje Vuka Stefanovića Karadžića, smatrajući da osnovicom moraju postati novoštokavski govori, da pravopis mora biti fonološki, a da leksičko blago treba tražiti u narodnoj književnosti. Na temelju ove jezične koncepcije napisani su temeljni jezikoslovni priručnici, hrvatski pravopis Ivana Broza i gramatika i stilistika hrvatskog ili srpskog književnog jezika Tome Maretića. Istražite i zabilježite osnovne podatke o razvoju hrvatskog standardnog jezika u 20. i 21. stoljeću. Usporedite sa svojim istraživanjem. Razvoj hrvatskog jezika bio uvjetovan i političkom ideologijom, pa se može govoriti o različitim etapama njegova razvoja u ovome i proteklome stoljeću. Prvo razdoblje trajalo je do 1918. godine. Tada je na snazi zastupanje ideja hrvatskih Vukovaca. Vatroslav Rožić iznosi negativan stav prema novotvorenicama i čakavizmima i kajkavizmima, a Nikola Andrić piše djelo braneći jezika hrvatskoga, jer zajedno s hrvatskim književnicima želi naglasiti tronariječne posebnosti. Drugo razdoblje jest razdoblje između dvaju svjetskih ratova, od 1918. do 1941. godine. Hrvatski jezik u nepovoljnom je položaju zbog unitarističkih ideja nove državne zajednice. Jezikoslovci pokušavaju objasniti razlike hrvatskoga i srpskoga jezika. U trećem razdoblju, od travnja 1941. do svibnja 1945. godine, u novoj se državi jeziku posvećuje posebna pozornost. Ukida se unitaristički pristup jeziku, a iz upotrebe se izbacuju svi dotadašnji normativni priručnici. U tome je razdoblju osnovan Hrvatski državni ured za jezik. Na snazi je jezični purizam i negativan odnos prema posuđenicama, kao i korijenski pravopis. U riječima se čuva glasovni sastav tvorbenih sastavnica. U četvrtome razdoblju, koje je trajalo od svibnja 1945. pa sve do 1990. godine, odnosno do Domovinskog rata, u uporabu se vraća pravopis Dragutina Boranića zasnovan na fonološkim načelima. U novo nastaloj se zajednici naroda jamči ravnopravnost četiriju jezika – hrvatskoga, srpskoga, slovenskoga i makedonskoga. Predstavnici Matice Srpske i Matice Hrvatske potpisali su 1954. godine Novosadski dogovor, kojim se naglašava da je jezik Srba i Hrvata isti jezik s dvama izgovorima – ekavskim i ijekavskim i dvama pismima – čirilicom i latinicom.
1967. godine objavljen je veoma važan dokument, Deklaracija o nazivu i položaju hrvatskog književnog jezika, kojim se traži da se u Ustav unese odredba o ravnopravnosti četiriju jezika. Babić, Finka, Moguš, hrvatski jezikoslovci, pišu novi hrvatski pravopis koji je zabranjen nakon sloma hrvatskoga proljeća. To su bila veoma turbulentna razdoblja za razvoj hrvatskoga standardnog jezika. Međutim, od 1990. godine do danas u službenoj su uporabi hrvatski jezik i latinično pismo, te se uvodi nova hrvatska terminologija. Razmislite i slijedite zadane smjernice. Kakav je položaj hrvatskog jezika danas u Europskoj uniji? Kakav je status hrvatskog jezika u iseljeništvu? I kako se danas mediji odnose prema hrvatskom standardnom jeziku? Usporedite sa svojim odgovorima i zapažanjima. Ulaskom Hrvatske u Europsku uniju 2013. godine, hrvatski jezik postao jedan od njezina 24 službena jezika. Međutim, svoje međunarodno priznanje hrvatski jezik dobio je 2008. godine, kada su se u svjetskim knjižnicama formalno razdvojile oznake za hrvatski, srpski i bošnjački jezik. Hrvatska svojim članstvom u Europskoj uniji u nju unosi svoje vrijednosti, koje se ugrađuju u europski identitet, ali one ostaju zadržane i na nacionalnoj razini. Hrvatski jezik potvrđuje svoj status izvan državnih granica, ali njegova ravnopravnost s ostalim službenim jezicima Europske unije, a posebice takozvanim velikim jezicima, jasno je samo je simboličke naravi. Hrvati kao autohtone manjine žive u 12 europskih država i ondje su uspjeli zadržati svoj jezični, kulturni i nacionalni identitet. Program za udruge i zajednice Hrvatske nacionalne manjine u 12 europskih država ima u cilju osnaživanje hrvatskih zajednica u ostvarivanju manjinskih prava, te očuvanje etničke, vjerske, kulturne i jezične samosvijesti. Ipak, Hrvati kao nacionalne manjine žive i na drugim kontinentima. Oni Hrvati koji su napustili Hrvatsku u kasnijoj životnoj dobi, uglavnom i zadržavaju hrvatski kao osnovni jezik sporazumijevanja, ali već njihovoj djeci rođenoj u inozemstvu, hrvatski jezik postaje drugim jezikom sporazumijevanja. Mediji se, posebno masovni mediji, sve više udaljuju od normi standardnog jezika. Tiskani mediji sadrže sve više posuđenica i stranih riječi, što su zapravo odstupanja od leksičke norme standardnog jezika. Na internetskim se portalima uglavnom krše pravopisna, gramatička i sintaktička norma, a uočljiva su i leksičko-semantička odstupanja. Televizija kao nekako najrašireniji medij sve više odstupa od pravogovorne i morfološke norme. Slijedite zadane smjernice, a potom usporedite svoja rješenja. U obliku najviše 10 natuknica prikažite povijesni razvoj hrvatskog standardnog jezika od 16. stoljeća do danas. Usporedite sa svojim rješenjima. Zaustavite video zapis, pažljivo pročitajte sljedećih 8 rečenica i nadopunite ih traženim riječima. Ponovno zaustavite video zapis, usporedite sa svojim rješenjima i svaki točan odgovor označite znakom plus, a svaki netočan odgovor znakom minus. Odaberite jedan od ponuđenih zadataka. Pripremite prezentaciju o jednome dokumentu ili važnome događaju koji je povezan s razvojem hrvatskog jezika od 16. stoljeća do danas, a koji smatrate posebno zanimljivim. Istražite kada se i zašto svake godine obilježavaju dani hrvatskog jezika i mjesec hrvatskog jezika. Odaberite jedno područje kojemu je hrvatski jezik manjinski. Istražite obilježja hrvatskog jezika kakav se govori na tome području
i usporedite ga s obilježjima hrvatskoga standardnog jezika. Ili odaberite jedan novinski članak i pronađite u njemu riječi i oblike koji odudaraju od normi hrvatskoga jezika, a potom ih ispravite. Dragi učenici, došli smo do kraja naše današnje video lekcije. Hvala na pažnji. Lijep pozdrav!